Budi se malo na sredinu. ovogodišnjeg festivala stižu evo ovdje kod pozornice gdje će za koji trenutak krenuti pjesma, igra, polo. Ono najljepše što je u narodnoj tradiciji krajeva i svih Hrvatska. Najmlađi članovi gradskog folklornog ansambla Marla je na čelu kolone. Kulturno-etničko društvo Duga, Berane, Crna Gora. Kulturno-umjetničko društvo Stari grad, Ključ. Gradski folklorni ansambl Bugojno. Kulturno-umjetničko društvo Krivaja, Zagrebicu. Bošnjačka zajednica kulture Preporod, Doboj, Istok. Kulturno-umjetničko društvo Buračić iz Buračića. Šijački biser, Šije, općina Pešar. I naravno domaćini, organizatori, oni zbog kojih se
po cijelom svijetu pokazuje ljepotu ondašnjih igara i folklora. Naš, vaš gradski folklorni ansambl Maglaj. Sad molim ovako, jedan veliki zajednički pljesak za sve. Ove mlade, ove djece, djevojke i momke, koji se, zahvaljujući gradskom folklornom ansamblu Maglaj, općini Maglaj, načelniku općine Maglaj, evo već 7. godinu okupljaju ovdje u Maglaju.